Postoji nevidljiva snaga u ranim jutarnjim satima kad se sunce još uvijek bori da pobjedi tamu. Upravo u tim trenucima mnogi od nas osjećaju težinu odluka koje moramo donijeti, puteva kojima trebamo krenuti. Ako upravo gledaš ovaj video, to nije slučajno. Bog danas ima posebnu riječ za tebe. Prije nego nastavimo, dodirni gumb za like i uključi obavijesti kako bi ova poruka nade mogla dosegnuti i druge duše koje, baš kao i ti, traže smjer. Napiši milagre u komentarima ako vjeruješ da je Bog upravo sada pred promjenom tvog puta. U Bibliji čin hodanja znači mnogo više od samog pomicanja nogu. To je dubok simbol načina na koji živimo svoj život, smjera našeg srca i odluka koje svakodnevno donosimo. Kada Bog govori o hodanju njegovim putovima, govori o svakoj dimenziji tvog života, tvojim mislima, tvojim riječima, tvojim postupcima, tvojim odnosima. Razmisli o tome, svakoga dana ti se krećeš duhovno. U životu s Bogom ne postoji istinska stagnacija. Ili napreduješ prema nečemu, ili se udaljavaš, ili se približavaš svjetlu, ili koračaš prema sjeni i što je najvažnije, ne hodaš sam. Ili hodaš držeći se za ruku stvoritelja svemira, dopuštajući mu da upravlja tvojim koracima, ili slijediš neke druge vodiče, možda vlastitu volju, možda pritiske ovoga svijeta, možda glasove koji obećavaju ispunjenje, ali donose prazninu. Danas, dok se mnogi od nas osjećaju kao da su na raskrižju, moramo shvatiti što doista znači hodati s Bogom iz dana u dan. Ne kao neki daleki vjerski koncept, nego kao preobražavajuću stvarnost koja potpuno mijenja naše putovanje. Jer čak i kada je jutro stiglo, mnogi još uvijek osjećaju tamu u svome životu. Sunce je svanulo vani, ali u nama sjene ostaju. Ova je poruka pripremljena baš za tebe koji se nalaziš u takvom stanju. Bog danas pruža svoju ruku, pozivajući te da hodaš s njim i dopustiš da njegova svjetlost usmjerava svaki tvoj korak. Nešto je istodobno iznimno jednostavno i duboko u riječima koje nalazimo u ponovljenom zakonu 10.12. Ondje Bog otkriva svoje srce kad pita: a sada, Izraele, što Gospodin, tvoj Bog, traži od tebe? Samo ovo, da se bojiš Gospodina, svoga Boga, da hodiš svim njegovim putovima, da ga ljubiš, da služiš Gospodinu, svome Bogu, svim svojim srcem i svom svojom dušom. Primijeti što Bog ne traži. Ne traži nemoguće savršenstvo, ne postavlja nedostižne standarde, ne nameće teret koji slama duh. Umjesto toga, on jednostavno pruža ruku i kaže: hodaj sa mnom, ljubi me, dopusti mi da te vodim. Kao da stvoritelj svemira, onaj koji je zvijezdama odredio mjesto i dao im imena, poziva te na svakodnevnu šetnju. To nije poziv na religiju ispunjenu pravilima, nego na odnos ispunjen bliskošću. Nije to poziv na prazne obrede, nego na životni ritam vođen njegovom prisutnošću. Zamisli Boga kako ti u ovom trenutku pruža ruku i kaže: hoćemo li danas zajedno prošetati? Dopusti mi da ti pokažem put. Dopusti mi da ti otkrijem svoje srce. Dopusti mi da nosim tvoje terete kad ti ponestane snage. Ovaj božanski poziv najveća je čast koju možemo primiti. Kralj kraljeva želi tvoje društvo. Gospodar gospodara želi dijeliti tvoje dane. Ne zanima ga samo vrijeme koje provedeš u crkvi ili dok čitaš Bibliju. On želi svaki tvoj korak, svaku odluku, svaku suzu, svaki osmijeh. A kad prihvatiš ovaj poziv, događa se nešto izvanredno. Tvoji koraci dobivaju svrhu. Tvoje putovanje dobiva smisao. Obični životni trenuci postaju sveti susreti, jer više ne hodaš sam, hodaš s onim koji je stvorio sam put. To je bit vjere koja preobražava, spoznaja da Bog nije dalek i da samo promatra, nego da je prisutan uz tebe, želeći voditi svaki tvoj korak. On ne nameće svoju prisutnost, on poziva, ne nameće svoju volju, on pruža ruku. I čeka s beskonačnim strpljenjem da staviš svoju ruku u njegovu i kažeš: da, Gospodine, vodi me. Živimo u svijetu beskonačnih mogućnosti. Svakog jutra, kad otvorimo oči, bombardirani smo različitim putevima, proturječnim filozofijama i glasovima koji se nadmeću za našu pozornost. Čini ono što te čini sretnim,
kaže jedan glas. Traži uspjeh pod svaku cijenu, kaže drugi. Živi za trenutak, šapuće treći. I usred tog zbora zbunjujućih smjerova moramo donijeti odluku. Prorok Mihej razumio je tu dilemu kad je napisao: svi narodi hode, svaki u ime svoga Boga, a mi ćemo hoditi u ime Gospodina, našega Boga, u vijeke vjekova. Mihej 4:5. Kakva snažna izjava! U svijetu koji nudi tisuće bogova, bilo da se radi o novcu, moći, užitku, slavi, kontroli ili bilo čemu što obećava ispunjenje, Mihej odlučno izjavljuje: biramo drugačiji put, biramo hoditi s Gospodinom. To nije površna odluka. To je izjava odanosti koja utječe na svaki aspekt našeg postojanja. Kad odlučiš hodati s Bogom, kažeš: Gospodine, čak i kad se tvoj put suprotstavlja mojim željama, slijedit ću te. Čak i kad se svijet ruga mom izboru, ostat ću čvrst. Čak i kad put postane težak, neću napustiti hod. I pazi, ta se odluka ne donosi samo jednom. To je odluka koju trebamo obnavljati svakog jutra, ponekad iz sata u sat, a u trenucima krize i iz minute u minutu. Jer svijet ne prestaje nuditi alternative, kušnje ne prestaju šaptati obećanja, prečaci ne prestaju izgledati privlačno, no oni koji već dugo hode s Bogom znaju nešto što drugi ne znaju. Alternativni putevi koji na početku izgledaju tako privlačno često vode u prazninu. Svjetska obećanja nalik su fata morgani u pustinji, izdaleka izgledaju kao osvježavajuća voda, ali kad priđeš bliže, nestanu i ostave te u užarenom pijesku. Zato u svijetu punom mogućnosti svjesno odaberi Gospodinov put. Ne iz vjerske obveze, nego iz ljubavi. Ne iz straha, nego iz povjerenja. Ne iz vanjskog pritiska, nego iz unutarnjeg uvjerenja da njegov put, iako ponekad uzak i izazovan, vodi u ispunjeni život kakvom tvoje srce uistinu teži. Postoji izvanredno obećanje za one koji biraju hodati Gospodnjim putovima. Psalam to savršeno opisuje. Blago onima koji hode putem neporočnim, koji hode po zakonu Gospodnjemu. Psalam 119.1. Ovo nije prazno obećanje, već stvarnost koju iskuse svi koji doista predaju svoje korake Gospodinu. Kad dopustiš Bogu da upravlja tvojim putovima, otkrivaš mir koji nadilazi okolnosti. Ne znači da problemi čudesno nestanu ili da se oluje nikada ne pojave. Ali usred poteškoća postoji unutarnja smirenost koja dolazi od spoznaje da nisi sam na putu. Sam dizajner svemira drži te za ruku i usmjerava svaki tvoj korak. Također otkrivaš obnovljenu svrhu. Mnogi lutaju ovim životom bez cilja, jureći za sjenama koje obećavaju sreću, ali je nikad ne isporučuju. Ali kad su tvoji koraci vođeni božanskom voljom, čak i najobičniji trenuci dobivaju vječni značaj. Svakodnevni rad postaje bogoslužje. Svakodnevne interakcije postaju prilike za očitovanje Kristove ljubavi. Borbe postaju pozornice za svjedočanstvo. Ne smijemo zaboraviti ni zaštitu koja dolazi s hodanjem Božjim putovima. Ne da smo imuni na patnju. Isus je jasno rekao da ćemo imati nevolje u ovom svijetu. Ali postoji duhovna zaštita, očuvanje od samouništavajućih odluka, od putova koji se čovjeku čine ispravnima, ali vode u smrt. Zamisli dijete koje drži oca za ruku dok prelaze prometnu cestu. Dijete možda ne razumije sve opasnosti, možda čak misli da bi bilo zabavnije trčati slobodno, ali čvrsta očinska ruka čuva ga od opasnosti kojih ono nije ni svjesno. Tako je i kad hodamo s Bogom, njegova nas ruka vodi, njegova nas mudrost štiti, čak i kad ne razumijemo sve potpuno. Ovaj blagoslovljeni život nije život bez izazova. To nije postojanje u stalnoj udobnosti ili neprekinutom blagostanju. Ali to je život bogat, smislen, ispunjen. Život u kojem svaki korak, pa i onaj bolan, pridonosi višoj svrsi koju sada samo naslućujemo, a jednom ćemo je potpuno shvatiti. Kad govorimo o hodanju s Bogom, postoji uzvišeni uzor kojem smo pozvani težiti. Apostol Ivan to izravno izriče. Tko kaže da ostaje u njemu, mora hodati kako je on hodio. 1. Ivanova 2.6. To je visok standard, zar ne? Hodati kao što je Isus hodao. Slijediti njegove stope.
Očitovati njegov karakter u našim svakodnevnim odlukama. Što praktično znači hodati kao što je Isus hodao? Znači voljeti bezuvjetno, čak i one koje je teško voljeti. Znači opraštati kad se čini nemogućim oprostiti. Znači birati istinu iako bi laž bila zgodnija. Znači služiti dok drugi traže da im se služi. Znači ostati vjeran Očevoj volji čak i kada put vodi u Getsemanski vrt. Isus nam nije samo pokazao put, on je put. Svaki korak koji je napravio tijekom svoga zemaljskog služenja otkriva nam nešto o Božjem srcu. Kad je dotaknuo gubavca kojega su svi izbjegavali, pokazao nam je suosjećanje. Kad je ukorio licemjerne farizeje, pokazao nam je integritet. Kad je zaplakao pred Lazarovim grobom, pokazao nam je empatiju. Kad se povukao u osamu na molitvu, pokazao nam je važnost intimnosti s Ocem. Hodati kao što je Isus hodao ne znači trenutačno savršenstvo. To znači putovanje neprekidne preobrazbe gdje iz dana u dan dopuštamo Duhu Svetom da oblikuje naš karakter po uzoru na Krista. To je proces svakodnevne predaje u kojem kažemo manje mene, Gospodine, a više tebe. I tu je ljepota toga. Kad nastojimo slijediti Isusove stope, nismo sami na tom putu. Isti duh koji je bio nad njim dostupan je i nama za osnaženje. Ista milost koja ga je nosila stoji i nama na raspolaganju. Isti Otac koji ga je vodio, vodi i nas. Stoga, kad se osjetiš nedostojnim ovog poziva, a svi se u nekom trenutku tako osjećamo, sjeti se da ovo nije putovanje koje se temelji na tvojoj snazi, nego na njegovoj vjernosti. Ne pokušavaš u svojoj snazi oponašati Isusa. Dopuštaš da se Kristov život očituje kroz tebe, dok se iz dana u dan predaješ njegovu duhu. Postoji neizbježna istina u našem duhovnom hodu. Ne postoji stvarna stagnacija. Uvijek si u pokretu, uvijek napreduješ ili se povlačiš, uvijek se približavaš Bogu ili se od njega udaljavaš. Svaka misao, svaka odluka, svaka riječ, svako djelo, to je korak u nekom smjeru. Od trenutka kad se probudiš do časa kad utonuo u san, ti donosiš odluke koje određuju smjer tvoga duhovnog putovanja. Ona mala odluka da prvo provjeriš telefon prije nego moliš ujutro? Korak. Izbor strpljenja kad te netko naljuti? Još jedan korak. Odluka da budeš iskren kad bi neiskrenost bila lakša? Još jedan korak u pravom smjeru. Kršćanski život nije statičan, on je dinamičan. To je rijeka, ne jezero. To je pokret, ne tromost. To je rast, ne ustajalost. A taj neprestani pokret zahtijeva stalnu budnost. Kao što u mudrim izrekama 4:23 piše: nadasve čuvaj svoje srce, jer iz njega izvire život. Mnogi od nas podcjenjuju kumulativni učinak tih malih svakodnevnih koraka. Mislimo da se veliki duhovni odlasci događaju iznenada, naglim i dramatičnim odlukama. No istina je da se obično udaljavamo od Boga korak po korak, gotovo neprimjetno. Malo popuštanja ovdje, malo kompromisa ondje, malo zanemarivanja tamo. I prije nego što shvatimo, daleko smo od puta. Isto tako, povratak Bogu rijetko se događa jednim velikim skokom. To je povratak korak po korak, odluka za odlukom, predaja za predajom. Nije slučajno da Biblija često opisuje duhovni život kao hod, a ne kao trenutačni let ili magični prijenos. Zato pazi na svoj put. Promatraj smjer svojih koraka. Redovito se pitaj: približavam li se Bogu ili se udaljavam od njega? Jesu li moji koraci usklađeni s njegovom voljom ili slijedim vlastite želje? Jer na kraju nije važna brzina, nego smjer. Nije važno koliko brzo ideš, nego kamo ideš. U jednom od svojih najdubljih učenja Isus nam iznosi uznemirujuću stvarnost o putovima života. U Mateju 7:13-14 kaže: uđite na uska vrata, jer široka su vrata i prostran put koji vodi u propast i mnogo ih je koji njime ulaze. Kako su uska vrata i tjesan put koji vodi u život, malo ih je koji ga nalaze. Te nas riječi suočavaju s temeljnom odlukom koju svatko od nas mora donijeti. Široki put obećava slobodu bez granica, užitak bez odgovornosti,
život usmjeren samo na sebe bez ograničenja poslušnosti Bogu. To je put koji kaže radi što želiš, kad želiš, kako želiš. Prostran je, lako se njime korača i kako Isus ističe, vrlo je popularan. No taj put, unatoč zavodljivim obećanjima, vodi u propast. Ne zato što je Bog okrutan i želi kazniti one koji žele slobodu, nego zato što takva sloboda, odvojena od svrhe za koju smo stvoreni, prirodno rezultira prazninom, očajem i konačno propašću. S druge strane, postoji uski put. Izazovniji je, manje popularan i traži žrtvu. To je put odricanja od sebe, svakodnevnog uzimanja svoga križa i nasljedovanja Isusa. To je put biranja istine umjesto praktične laži, ljubavi umjesto sebičnosti, poslušnosti umjesto pobune. I kako nas Isus uvjerava, taj put, iako težak, vodi u istinski, ispunjen i vječan život. Odabir između ta dva puta nije jednokratan događaj, nego svakodnevna odluka, ponekad i iz sata u sat. Na svakom životnom raskrižju, u svakoj kušnji, u svakom trenutku odluke biramo kojim ćemo putem poći. A naš izbor ima vječne posljedice. Uski put može izgledati restriktivno onima koji promatraju izvana, ali oni koji njime koračaju otkrivaju paradoksalnu istinu. Više je slobode u predanosti Bogu nego u pobuni protiv njega. Više je radosti u životu unutar granica njegove ljubavi nego u lutanju bez cilja po golemu prostranstvu sebičnosti. Koji put ti danas slijediš? Slijediš li mnoštvo na širokom putu ili si spreman biti protukulturan, možda čak smatran čudnim ili radikalnim kako bi slijedio Isusa uskim putem? Tvoj je izbor, a njegove su posljedice vječne. Usred tame i nesigurnosti života, Bog nam je ponudio neiscrpan izvor usmjerenja. Psalam to prekrasno opisuje: Tvoja je riječ nozi mojoj svjetiljka i svjetlo mojoj stazi. Psalam 119.105. Ova slika svjetiljke koja obasjava put pred nama duboko tješi one koji traže božansko vodstvo. Sjeti se da su u biblijska vremena ljudi koji bi putovali noću imali samo malu svjetiljku na ulje. Ta svjetlost nije obasjavala kilometre unaprijed, nego tek sljedeći korak ili dva. Slično tome, Božja riječ ne otkriva nam uvijek cijeli plan za naš život odjednom, nego nam daje dovoljno svjetla za idući korak vjere. Zato su svakodnevno čitanje i razmatranje pisma toliko važni za naše duhovno putovanje. Dok svijet nudi mnoštvo proturječnih istina, Božja riječ ostaje nepogrešivi kompas koji usmjerava naše odluke, oblikuje naš pogled na svijet i obasjava put pred nama. Ljepota riječi kao naše svjetiljke jest u tome što ona nikad ne zakaže. Tehnologija može zakazati, ljudska mišljenja se mijenjaju, osjećaji su nestalni, ali Božja riječ ostaje čvrsta kroz naraštaje, nadilazeći kulture, odolijevajući kritikama i pokazujući se vjerodostojnom u svakoj situaciji. Kad se suočiš s teškom odlukom, riječ je tvoj savjetnik. Kad si preopterećen bolom, riječ je tvoja utjeha. Kad si u napasti da skreneš, riječ je tvoja opomena. Kad si umoran i obeshrabren, riječ je tvoja obnova snage. Ali da bi riječ doista bila svjetiljka za tvoje noge, moraš je intimno poznavati, a ne samo površno. Nije dovoljno imati Bibliju na policiji ili na sumce naučene stihove bez razumijevanja. Potrebno ju je marljivo proučavati, neprestano nad njom razmišljati i, najvažnije, poslušno je provoditi u djelo. U trenucima najveće tame u tvome životu, kad ti se čini da su okolnosti kaotične i put ispred tebe zamagljen, dopusti da svjetlo Božje riječi vodi tvoje korake, korak po korak, prema svrsi koju je On namijenio za tebe. Dok hodamo s Bogom, važno je sjetiti se da naše zemaljsko putovanje ima slavno konačno odredište. Ne lutamo bez cilja, mi smo na hodočašću s božanskom svrhom i vječnim odredištem. Pismo nam daje veličanstvene uvide u to odredište. U Otkrivenju 21.4 čitamo da će u našoj vječnoj domovini Bog otrti svaku suzu s njihovih očiju. Neće više biti smrti ni tuge, ni plača ni boli, jer prijašnje prođe.
Zamisli mjesto na kojem je svaka rana izliječena, svaka tuga pretvorena u radost, svako neodgovoreno pitanje napokon objašnjeno. Ovo nije bajka ili utješna fantazija. To je sigurno obećanje Boga koji ne može lagati. To je jamstvo koje održava našu nadu u najmračnijim danima. To je sidro koje drži našu dušu čvrstom kad nas životne oluje pokušavaju povući. Spoznaja našeg konačnog odredišta duboko mijenja naše sadašnje putovanje. Kad znaš kamo ideš, izazovi na putu dobivaju novu perspektivu. Trenutašnje poteškoće gledamo u svjetlu vječne slave koja nas čeka. Kao što je Pavao divno rekao, smatram doista da patnje sadašnjega vremena nisu ništa prema budućoj slavi koja se ima očitovati u nama. Rimljanima 8:18. Ta nada nije samo buduće odredište, to je sadašnja pokretačka snaga. Svaki put kad odlučimo oprostiti umjesto da nosimo ozlojeđenost, koračamo prema svom cilju. Svaki put kad izaberemo istinu umjesto laži, usklađujemo svoje korake s nebeskom domovinom. Svaki put kad volimo nesebično, prakticiramo jezik neba. Sjeti se, nisi trajni stanovnik ovog svijeta. Ti si hodočasnik, stranac, putnik na putu kući. Tvoje je pravo državljanstvo na nebesima. Tvoje pravo blago nije u zemaljskim posjedima, nego u nepropadljivoj baštini koja te čeka. Zato, čak i kad put postane težak i čini se dug, pogledaj preko horizonta. Vidi očima vjere slavno odredište koje je Bog pripremio za one koji ga ljube. Neka ti ta vizija obnovi hrabrost, ojača korake i ispuni srce nepokolebljivom nadom. Nećemo se zavaravati, uski put koji vodi k životu nije uvijek gladak i lagan. Isus nikad nije obećao da će ga biti lako slijediti, samo da će to biti vrijedno. Čak je vrlo jasno rekao, tko želi ići za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka dan za danom uzima svoj križ i neka me slijedi. Luka 9:23. Apostol Pavao to pojašnjava u 2. Timoteju 2:12. Ako ustrajemo, s njim ćemo i kraljevati. Postoji neraskidiva veza između sadašnje patnje i buduće slave, između križa i krune. Ne možemo imati jedno bez drugoga. Izazovi uskog puta dolaze u mnogo oblika. Ponekad je to vanjsko protivljenje, ismijavanje, odbacivanje ili čak progon zbog naše vjere. Ponekad je to unutarnja borba, bitka protiv vlastitih grešnih želja, naše pale naravi koja se odupire preobrazbi. A često je to jednostavno otpor života u slomljenom svijetu. Bolesti, gubici, razočaranja i umor od dugog putovanja. Ali evo, predivne istine, nikad se ne suočavaš s tim izazovima sam. Isti Isus, koji je ponio križ prije nas, hoda uz nas u svakom teškom koraku. Kao što je obećao, ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Matej 28:20. U trenucima naše slabosti njegova se snaga usavršava. U našim sumnjama njegova nas istina podržava. U našem umoru njegov nas duh obnavlja. A kad posrnemo i padnemo, njegova nas milost diže opet. Izazovi uskog puta nisu kazna, nego alat za pročišćavanje. Kao zlato koje prolazi kroz vatru da bi se pročistilo, tako i naše borbe oblikuju nas na Kristovu sliku. One u nama proizvode ustrajnost, karakter i nadu. Uče nas da se ne oslanjamo na vlastitu snagu, nego na dovoljnu Božju milost. Dakle, kad put postane osobito težak, kad osjetiš da ti ponestaje snage i pitaš se hoćeš li moći dalje, sjeti se, tvoja bol nije bez svrhe. Tvoje borbe nisu uzaludne. Tvoj nebeski Otac koristi svaki težak korak da te pripremi za vječnost slave, koja će učiniti da ti se sadašnji izazovi čine lakima i prolaznima u usporedbi s onim što dolazi. Gospodine, Bože moj, dolazim danas pred Tebe s otvorenim srcem i žednom dušom. Ti koji poznaješ svaki kutak moga bića, svaku misao prije nego se oblikuje, svaki strah koji me proganja i svaki san koji nosim u sebi, čuj moju molitvu. Oče, priznam da sam često koračao stazama koje nisu Tvoje. Slijedio sam vlastite smjerove, oslanjao se na svoju mudrost, tražio vlastitu slavu. I u tim trenucima, iako sunce blista vani, moja duša ostaje u tami.
Oprosti mi, Gospodine, i obnovi moje srce danas. Zahvalan priznajem da, unatoč mojim slabostima, nikad nisi odustao od mene. Tvoje me milosrđe prati svakoga jutra, Tvoja me ljubav drži u svakom dahu. Tvoja mi milost nudi nove početke kad ih najmanje zaslužujem. Kakva je to ljubav, Gospodine, koja traje i kad posrćem. Danas s obnovljenom odlučnošću biram hodati s Tobom. Biram slijediti Tvoje korake, slušati Tvoju riječ, tražiti Tvoju volju više od svojih želja. Ne iz vjerske obveze, nego iz duboke ljubavi. Ne iz straha, nego iz zahvalnosti. Ne zbog vanjskog pritiska, nego zbog unutarnjeg uvjerenja da je Tvoj put jedini koji vodi istinskome životu. Gospodine, upravljaj mojim koracima ovog dana. Kada su odluke teške, budi moja mudrost. Kada su kušnje jake, budi moja snaga. Kada me strah pokuša paralizirati, budi moja hrabrost. Kada me tuga pritisne, budi moja utjeha. Na svakom raskrižju, u svakom trenutku, pri svakom dahu, budi Ti gospodar mog puta. Pomozi mi da u svojim riječima i djelima odražavam Isusov karakter. Da ljubim kao što je On ljubio, opraštam kao što je On opraštao, služim kao što je On služio. Preobrazi me iznutra prema van, oblikujući moje srce da sve više nalikuje Tebi. Ne dopusti mi da se zadovoljim mlakom ili ustajalom duhovnošću, povedi me u dubinu svoga srca. Zahvalan sam za Tvoju riječ, koja obasjava moj put. Pomozi mi da svakodnevno uranjam u nju, razmišljam o njezinim istinama i provodim je u praksu u svakoj sferi svoga života. Neka mi ona zaista bude svjetiljka za noge i svjetlo na stazi u ovom svijetu punom zbunjujućih glasova i varljivih putova. Gospodine, kad put postane težak i putovanje se čini dugim, podsjeti me na slavno odredište koje me čeka. Ojačaj me nadom da će jednoga dana svaka suza biti obrisana, svaka borba završena i da ću zauvijek biti u Tvojoj prisutnosti. Neka ta nada bude sidro mojoj duši u olujnim danima. Hvala Ti što me nikada ne ostavljaš da hodam sam. Hvala Ti na Tvojoj neprestanoj prisutnosti, na Tvome duhu koji prebiva u meni, na zajednici vjere koju si stavio uz mene da podijeli put. U Tebi pronalazim sve što mi treba za svaki korak na stazi. Oče, predajem Ti ne samo ovaj dan, nego cijeli svoj život, svaki san, svaki odnos, svaku vještinu, svaki izazov, sve stavljam u Tvoje ruke. Upotrijebi me za svoju slavu, oblikuj me prema svojoj volji, vodi me stazama pravde radi imena svoga. Neka svjetlo Tvoje prisutnosti rastjera svu tamu u mom životu. Neka jutro ne bude samo vanjski fenomen, nego unutarnja stvarnost, svitanje Tvoje slave u hramu moga srca. Ovo je moja molitva, moj zavjet, moja potpuna predaja Tebi. U Isusovo ime, koji je put, istina i život. Amen. Ako je ova molitva dotaknula tvoje srce, napiši Amen u komentarima kao čin vjere. Vjerujem da je svaka blagoslovljena riječ u ovoj molitvi sada nad tvojim životom u snažnome imenu Isusa. A ako ti je potrebna posebna molitva, podijeli to u komentarima. Bit će mi čast posredovati za tebe. Neka milost i mir našega Gospodina Isusa Krista uvijek budu s tobom.